Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje i vi dragi gledatelji na YouTube kanalu Agape RTV. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli u naše radijsko zajedništvo u još jednu našu emisiju Agape. Danas smo u najavi kazali da ćemo razgovarati na neki način o ekonomiji, ali ja bih rekao još više o duhovnosti u ekonomiji i onima koji se s time bave. Ovdje je s nama u studiju mnogima od vas viđen gost, dr. Andrej Grubišić. Andrej, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Jeste li nam dobro? O, kad dođeš u Međugorje, ne možeš biti loš. Da. Kasnije će u našoj emisiji putem telefona biti gospodin Mate Šimundić i njega ćemo čuti. Gospodine Andrej, ja sam onako danas i na temelju jedne tribine koja je održavana, čini mi se, u Zagrebu, stavio na naslov je li grijeh biti kao bogat čovjek, ali doćemo mi do toga. Vi ste, Andrej, doktor iz znanosti, ekonomist, konzultant, često analizirate ekonomska gibanja, ali isto tako svjedočite javno i svoju vjeru. Kad bi ono, vi morali nešto reći o sebi, koji je vaš osnovni identitet Andreja Grubišića? Imate, naravno, znanstveno govoreći, magistrat iz Amerike, imate doktorat iz Švicarske, radite u Zagrebu. Što je zapravo Andrej Grubišić? Tko je? Pa ja mislim da je ovo što ste vi do sada rekli je ono što je najčešće se provlači u javnom diskursu. Ja i kad imam prilike to javno reći, ako su takve teme, onda sebe deklariram kao Hrvata, katolika, konzervativca i sretno oženjenog čovjeka sa prvom, jedinom i posljednjom suprugom i sretnog oca dvije djevojčice. Prvom, jedinom i posljednjom suprugom. U prijevodu, vjernost vam je prioritet. Pa nekada to je, u mnogim nekim mojim javnim predavanjima, mnogi tu doskočicu smatraju zanimljivom, ali mi živimo u jednom okruženju gdje nešto što je bilo normalno, danas nije nužno više normalno, tako da ovo ponavljanje da je to prva, jedina i posljednja, ja jednim dijelom je to sastavni dio nekog uvoda u neka moja ovoga predavanja, ali jednim dijelom je i poruka koja je dosta ozbiljna i na neki način onima koji znaju čitati između redova mogu zapravo vidjeti gdje se ja pozicioniram. Da. Ajde, onako ljudi vas manje poznaju iz ovoga, recimo tako, vjerničkog kuta, jer često vas, hvala Bogu, zovu mediji gdje vi govorite o ekonomiji, o strateškoj ekonomiji, konzultiranju tih ekonomskih gibanja i tako dalje. Vi volite kazati da ste vjernik koji mora na neki način to javno svjedočiti. Kad ste vi inako u sebi doživjeli taj klik da kažete moja vjera nije samo pitanje moja četiri zida, moje neke samo neke privatnosti, nego da javno možete reći tko ste, što ste i da vjerujete u Isusa Krista i da ste član, evo, Katoličke crkve. Dobro, ja sam odrastao u toj tradiciji. I to je sasvim sigurno bilo jedan dobar temelj. Doduše, ja moram isto tako istaknuti, uz ovaj vremenski odmak od skoro 20 godina, koliko sam sa svojom suprugom, inače danas nam je 16 godina braka. Čestitamo supruzi i vama. Hvala. Ja mislim da to isto jedna Božja milost, jedna providnost. Naime, ona je osoba koja je ne samo vedra duha i dobrog karaktera, ona je osoba koja ima jednu snažnu vjeru, koja zapravo nije mene preobratila, ali mi preobraćenje u tom smislu riječi nije bilo potrebno. Ali sada, uz ovu zrelost, mogu reći da je sasvim sigurno učvrstila moju vjeru. I da, iako ona toga možda nije niti svjesna, niti je možda to smatrala svojom misijom i misijom i poslanjem, ali je sasvim sigurno jako pridonijela tome da ostanem na ispravnom putu. Uz to, zahvalan sam don Damiru Stojiću,
iz crkve Sveta Mati Slobode na Jarunu, koji mi je 2011. ili 12. godine dao jedan dobar savjet, uputio me na Don Ramosa, koji je u to vrijeme vodio Opus Dei u Hrvatskoj. I s Don Ramosom sam obavio jedan razgovor i on mi je zapravo me animirao i potaknuo na to da dolazim na duhovne obnove u centar Gradec. I to iskustvo sa Opusom Dei je bilo jako dobro, jer strašno puno pomaže nama laicima. I kroz Opus Dei sam zapravo malo produbio svoja znanja o stožernim ljudskim krepostima, jedna od kojih je krepost jakosti. I zapravo ja mislim da dobar, iskren, pravi katolik bi konzumirajući krepost ili prakticirajući krepost jakosti zapravo trebao biti spreman javno svjedočiti svoju vjeru kad nije okružen sa 10 drugih katolika. Mm-hmm. Nego kad je okružen, kada se nalazi u jednom okruženju koje nije nužno domaće, tradicijski nama ne nužno prihvatljivo, nego razumljivo i u kojem se osjećamo ugodnim, nego nekad je možda i zapravo dosta neprijateljski nastrojeno prema onome što vi govorite. Ja mislim da je tu ta krepost jakosti koju ja, barem je to moj dojam, ili se trudim je prakticirati, mislim da mi je Opus Dei jako puno pomogao u tome. Dakle, da ja nemam nikakav kompleks javno reći da sam konzervativac, katolik, što god ko o tome misli. Da, je li to na neki način, nažalost, postalo neobičajnom? Ono, ljudi kad vide vas u svijetu ekonomije, tog velikoga biznisa, novca, konzultiranja, ono, kao da je danas pod navodnicima sramota još biti vjernik, ono, kao postoji nešto materijalno, pusti vjeru. Ja mislim da čak ovaj problem materijalnog je možda predimenzioniran problem. Mislim da je problem u tome što se ljudima nudi puno stvari koje nisu nužne materijalne, a se nudi različiti oblici raja na zemlji. Od različitih užitaka, poroka i svega onoga što zapravo, mislim, kao i uvijek, vrag dolazi obučen u lijepo. Uh-huh. I sve ti nudi na način da nije teško, da je prečac, da nema puno rada i muke i da nema nikakvih posljedica i konsekvencija. Stvarna istina je stubokom. Da, to je ono šta ima veze. Pa stubokom ovoga drugačija. Ponekad ne mogu reći da me ne smeta što neki od mojih kolega su možda suzdržaniji u ovakovim temama i zapravo rade jednu vrstu kompromisa, gdje, kao što je Damir Stojić rekao, biraju ono što im paše, a odbacuju ono što im u danom trenutku ne paše iz naše vjere, kako bi napravili neki kompromis u odnosu na okruženje u kojem se ovoga nalaže. Mislim da ih ne treba ovoga kritizirati, ali im treba bratski sugerirati da ozbiljno propitkuju takove postupke, jer nisu u skladu s onim što je naš tradicionalni katolički nauk. Da. Kako vi ono u dnevnom ritmu prakticirate vašu vjeru? Jer ono, vjera bez molitve, ako se ne hrani molitvom i Euharistijom, svetom misom, teško je održati se. Kakav je vaš, recimo, dnevni ritam, evo, jednoga, uistinu, rekao bih, nadprosječnog poslovnog čovjeka u našem društvu, kakav je vaš dan? Imate li vremena za Boga? Da. Evo, i tu mi je Opus Dei puno pomogao i zapravo su mi rekli da vjerojatno dan bez izmoljene krunice nije potpuni cjelovit dan. I u tom smislu iskreno se trudim svaki dan izmoliti krunicu. Ono što nerijetko molim dok vozim, jer idem s jednog sastanka na drugi sastanak ili negdje putujem i onda ovoga koristim tu priliku za molitvu. I mnogi moji kolege su zapravo primijetili da kada se voze sa mnom, da najčešće ne svira nikakva glazba. Nije zbog toga što ne volim ovoga glazbu, nego sam stekao tu jednu naviku, puno vremena provodim sam vozeći se, da zapravo razmišljam o nekim stvarima o kojima nemam prilike razmišljati dok sam okružen sa ljudima. Dakako, odlazak nedjeljom u crkvu, ja bih rekao da je normalna ovoga stvar, ali najdlaži odlasci na misi su mi zapravo neplanirani odlasci u tijeku tjedna. Dakle, misa na koju sam otišao, a nisam
Da, pod navodnicama morali. Nisam morao ili nisam ovoga, i nisam ovoga planirao možda ići na, mm-hmm. na misu, i to su mi zapravo možda čak i najdraže ovoga mise, jer nije bilo puno, tako rekao, pripreme za to. Dakle, osim onoga što je, ajde recimo tako, crkvena zapovjed nedjeljom i blagdanima biti na svetoj misi, volite biti baš običnim danom, ono, još nastojim dodatno. Nastojim u mjeri u kojoj je to moguće. Dakle, kada nisam na putu i kada mi vremenske okolnosti to ovoga dopuste. A ova omiljena molitva tijekom te vožnje, kad ste sami ili u društvu? Dobro, ja imam nekakav svoj, ovoga, neke svoje uvjetno rečeno litanije koje sam sam ovoga iskonstruirao, koji najčešće uključuju ono što za normalnu osobu uključuju, od obitelji i svega drugoga. Ali dakle, uz krunicu izmolim te svoje ovoga litanije, imam neke stvari koje uvjetno rečeno ponavljam kada mi misli odu negdje gdje možda ne bi trebale ovoga otići, onda imam neke stvari koje ponavljam ovoga u sebi. Ono što nastojim ne blebetat. A kad kažem blebetat, to je da ja, kao i vjerojatno mnogi drugi, sam sklon kada izgovarate cijelo vrijeme iste molitve zapravo biti nefokusirani na to što izgovarate i na pamet izgovarate neki tekst. I to je sad jedna stvar koju treba trenirati, nema drugog izraza. Da. I onda u tim susretima sa paterom Ramosom, koji evo, rekli bismo, po hrvatsku stvar, nažalost, otišao iz Zagreba, ali baš nekako kad se ono u katedrali više nije moglo ni ispovijedati, i on je otišao u Španjolsku. Ma, ja bih rekao da su svi svećenici koje sam imao prilike upoznati u Opusu Dei ljudi jednog posebne karizme, ako tako mogu ovoga reći. Prvo, oni su iznimno školovani. Drugo, njihova predanost učenju hrvatskog jezika je frapantna u pozitivnom smislu. Dakle, oni najčešće hrvatski jezik govore pismenije, književnije od mnogih školovanih Hrvata, što jako puno govori o tome koliko Opus Dei gaji i potiče na svetost u svakodnevnim aktivnostima, posebno oni koji su bitni u obavljanju vašeg svakodnevnog posla koji radite. Moja anegdota s njim je jako zanimljiva. Dakle, prvi put kad sam ga nazvao, on je rekao, može, evo idemo se naći. Sjećam se, to je bilo možda 1-2 sata ovoga popodne, radni dan, i on je rekao, evo u 5 sati. I sad ja sam njega pitao sutra, preko sutra. On kaže, ne, evo danas ovoga dođi. Uh-huh. Drugim riječima, kao da mi je rekao, gledaj, napusti sada sve, uh-huh. prioriteti su potpuno ovoga, ovo ti je najvažnije. I to je, neću nužno reći da to je bio neka vrsta ovoga testa, ali možda je neka bila vrsta poruke od ozgora. Naravno, otkazao sam sve obveze koje sam ovoga tada imao, a isto tako sam zapravo kasnije shvatio da mi ništa nije bilo lošije ovoga nakon što sam otkazao te obveze. Dakle, ništa loše se nije ovoga dogodilo. Što da, ništa niste izgubili. Da. I tamo negdje, mislim da sam negdje ili pročitao ili ste vi negdje izjavili, da vam je rekao biti svet u malim stvarima. Jesmo li mi danas, Andrej, malo opterećeni, svi nekako kao da moramo činiti velike stvari, moramo biti viđeni, ako nije tako, kao da ne vrijedimo, nema nas ono prepoznatljivih na tržištu ovoga svijeta, na tim daskama, na sceni? Pa ja mislim da je to jedna od stvari zapisanih u knjizi pisma starog đavla mlađem đavlu, gdje zapravo đavo radi na tome da izvana izgledaš jako duhovan, a zapravo zanemaruješ svoje svakodnevne aktivnosti. Od stvari koje se uzimaju zdravo za gotovo, dakle odnos prema obitelji i obiteljske obveze, prema odnos prema poslu i svim drugim aktivnostima koje život čine životom. Dakle, to nisu velike karike u velikim lancima, to su male karike u jako dugačkim lancima. Ali bez tih malih karika, ako ih se ne napravi kako spada, zapravo taj lanac će puknuti. I u tom smislu Opus Dei doista pomaže u stvaranju jednog cjelovitog razumijevanja i svijesti koliko je bitno, posvećeno i kreposno, u mjeri u kojoj to možeš svjesno kontrolirati, raditi one najobičnije stvari i aktivnosti u svakodnevnom životu. Da, i na neki način biti u tome ustrajan. Ljudi onako pokleknu. Kako se vi nosite s tim,
I vjerojatno ste doživjeli neke situacije da vam se ono kao ne da, da ste možda duhovno postali mlaki, inertni, kao ono pa namolio sam se pa ne moram iznova. Mislim, Don Julio je jednom ovoga rekao, kad sam ja s njim razgovarao, on kaže, baviš li se sportom? Pa no, nekad sam se bavio više nego što se bavim sad, ali ponekad odem u teretanu, pa sam rekao, evo ponekad i treniram. On kaže, evo vidiš, potreban ti je duhovni trening. Dakle, kao što fizički zapravo napreduješ ili stagniraš ili nazaduješ zbog nedostatka fizičke aktivnosti i treninga, ja uopće nemam nikakve dvojbe da je isto i sa, i sa ovim duhovnim aspektom. I što je? Učestala molitva sasvim sigurno stvara jednu vrstu, pod navodnicima, pozitivne ovisnosti. Da ti to fali, da ti kao da malo si žedan za tim. Kao da ti jedan, kao da nije kompletna taj dan ili taj trenutak ili neka ovoga situacija. U trenutku kada zapravo se uloviš da nisi više žedan toliko kao što si bio, onda zapravo trebaš preispitati zašto je to tako. A najčešće to vjerujem da postaje tako kada kampanjski moliš, kada to nije sastavni dio tvojih svakodnevnih razmišljanja. Uh-huh. I onda pomalo, to je kao i kod trening, preskočiš jedan trening, pa preskočiš drugi trening, onda ti je normalno da tjedan dana nisi bio na treningu, ja mislim da isto i sa... Dakle, Don Julio je to lijepo rekao, vjerojatno ne samo meni, nego i mnogim drugima, molitva je oblik duhovnog treninga i da bi ostao fit and proper moraš svakodnevno trenirati. Da. Šta na putu tome može vama pomoći? Evo, rekli ste, svećenici i duhovnici su vam bili usmjerenje, ali kad se govori o literaturi, koje recimo knjige volite ili ajde, možemo li tako, koje su neke knjige možda ostavile neki malo dublji dojam na vas, da su vas oblikovali, da niste ih pročitali samo radi nekog znanja i šta ja znam, stjecanja novih spoznaja, nego baš da su vas takle te knjige ili neki sadržaj ili životopis sveca nekog, već šta? Jedna od knjiga koju preporučujem svojim kolegama i prijateljima je Isus prijatelj. I ta knjiga govori o krepostima, i teološkim i ovim ljudskim. I zapravo na jedan relativno jednostavan način jednom laiku pomaže u svakodnevnom prakticiranju vjere i neću reći pronalaska odgovora na svako moguće pitanje, ali ispravnog načina testiranja da li postupaš ispravno u danom trenutku. I zbog toga ja dosta u tim nekim svojim razgovorima, posebno katoličkim krugovima, posebno kad su i poslovne teme i ljudi su u nedoumici šta je ispravno, šta je neispravno, ja kažem, istestiraj to na stožene ljudske kreposti. Ono. Uh-huh. Je li to razborito? Po definiciji razboritosti, kako je definira katolička vjera. Je li to pravedno? Po isto definiciji kako je kategorizira katolička vjera. Je li to poštuje krepost umjerenosti? Da li to izaziva neki oblik navezanosti na nešto? I na posljedku, da li to zapravo reflektira prakticiranje kreposti i jakosti? Evo, i to je meni dosta pomoglo u zadnjih 12-13 godina, kako u poslu, tako i nekim drugim situacijama. I ono što smatram isto korisnim je takozvana brzopotezna literatura. Dakle, Sveti Jose Maria Escriva je između silnih stvari koje je napisao, je napisao i tri knjižice sa kratkim crticama, znači Kovačnica, Brazda i Put. I tamo imate nekoliko stotina kratkih crtica gdje zapravo ne trebate odvojiti sat vremena da bi čitali. Imate 5 minuta slobodnog vremena, otvorite tu knjižicu. Kao nešto ono instant. To su brzopotezne misli koje ti pomognu da se vrlo brzo fokusiraš iz neke gluposti ili zaokupljenosti svojih misli sa onim stvarima koje nisu najispravnije i centrirate ponovo nazad tamo gdje trebaš biti. Da. Evo, očito često spominjete, vjerojatno ste do Escrive došli preko Ramosa. Ja, apsolutno, da. Dobro.
Ajde, onaj, kad govorimo o toj duhovnosti, često se ono govorilo, znamo tu krilaticu, duhovna obnova našeg naroda. Ima li od nje išta? Evo, vi se krećete u tom jednome svjetovnome društvu. Ja bih rekao, vi imate šansu doći ondje gdje ni mi svećenici nekada ne možemo. Kako vi doživljavate naše općenito društvo? Jesmo li se previše udaljili od te duhovnosti i duhovnoga, a možda malo prionuli prema materijalnome, materijalizmu? Gdje smo u toj priči? Jesmo li žrtve tog jednog materijalnog svijeta? Da. Ma ja mislim da je predimenzioniran ovaj dio gubitka duhovnosti radi materijalizma. Nisam siguran da je nužno materijalizam uzrok gubitka duhovnosti. Naime, ja imam puno poznanika, usudio bih se reći prijatelja, ljudi koji su poprilično imućni. No međutim, to nije nikako ni na koji način negativno utjecalo na njihovu duhovnost. A isto tako, poznajem puno ljudi koji ne stoje materijalno baš najbolje, a nisu baš neko oličenje duhovnosti. Ja mislim da je možda to malo pre pojednostavljen pogled na realnost. I isto tako mislim da postoji jedan možda stereotip, da samo imućni ljudi mogu imati nedostatak kreposti, a da čovjek koji nije imućan po defaultu ne može biti onaj koji nije krepostan. Da, možda ljudi misle više su izloženi, više napasti. To se slažem, s time da isto tako te napasti nisu nužno neprisutne kod ovih koji materijalno nisu, možda su druga vrsta napasti. Možda ovaj koji je bogat je, barem tako pokazuju javno dostupni podaci, skronim nekim porocima i nekom načinu življenja koji je razvratan, jer si to može priuštiti sa novcima koji ima, koje ovaj siromašni ne može. No međutim, ovaj možda siromašni ide u neke stvari za koje nisu potrebni veliki novci. Tako da ne bih nužno i olako prihvatio tu tezu da materijalno je dobrim dijelom uzrok nedostatka duhovnosti. Materijalne stvari. Ja nigdje nisam vidio u nauku katoličke crkve da biti materijalno bogat je samo po sebi loše. Što više, brojne su i među najpoznatijim prispodobama one koje zapravo i potiču da umražaš svoje talente. Drugim rečima, da kreiraš. U mjeri u kojoj možeš kreirati sa onim što... Baš to piše jedan naš gledatelj na YouTube kanal. Ako ti je Bog dao talente i darove, moramo ih umnožiti. Ja mislim da je najviše ljud bio na onoga koji mu je vratio talent. Jer nije s njim ništa ovoga napravio. Isto tako, jako je poznato ono, molite i dat će vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. U drugim riječima, zdravorazumski interpretirajući ove riječi, ne ulazeći u sve teološka objašnjenja, on meni govori, gledaj, moraš se truditi, moraš raditi, moraš biti postojan i posvećen i predan u tome. Ako to rezultira materijalnim bogatstvom, onda je vjerojatno jako bitno ne postati navezan na to. To je ta krepost umjerenosti onda. Drugim riječima, da nisi spreman napraviti bezuvjetno sve da bi imao još jednu kunu više. Tako da, ukoliko se sa tim materijalnim bogatstvom raspolaže na način koji je razborit i pravedan, ja mislim da je to apsolutno win-win situacija za katolički pop. Baš na neki način jedna osoba piše, Marcus Aurelius, biti bogat uopće nije grijeh. Dapače, to je vrlina ako je pošteno zarađeno, a problem je što bogatstvo se puno više zala i nemorala može nuditi. To je na napast, što sam govorio. To je jedna vrsta napasti koja proizlazi iz toga što se vi pod navodnicima od gluposti možete priuštiti novcem. S time da gluposti nisu rezervirane samo za ljude koji imaju puno novaca. Na posljedku, kada ja sam član jedne udruge i koja radi sa beskućnicima, i kada zapravo pogledate ljude koji su beskućnici, najčešće ljudi koji su beskućnici nisu ljudi koji su bili jako bogati i radili velike gluposti pa završili, nego su živjeli jedan, uvjetno rečeno, normalan život ili možda čak i ispod prosječan materijalno govoreći život. Ali su radi vlastitih
propusta, svjesnih činjenja nekih stvari ili grijeha propusta, nečinjenja nekih stvari, završili tako kako su, ja, kako su završili. To je ono što molimo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Mi nećemo zato sad propustiti, uključiti u našu emisiju našeg drugog sugovornika koji će zbog toga što nije s nama u studiju biti kraće s nama, to je gospodin Mate Šimundić. Mate, hvaljen Isus i Marija. Navijek je, hvaljen Isus, pozdrav. Je li ovo dobro naglasak Šimundić ili Šimundić, kako vi kažete u vašem kraju? Šimundić. Krasno. Dobro. Evo, žao nam je da niste s nama u studiju, da možemo našire i porazgovarati i propitivati se. Ali evo, vas sam uključio emisiju jer ste na ovoj konferenciji NetApp imali jednu vrlo zanimljivu temu Josipa Egipatskog, njegov model traženja braće. Pa još, što ste vi zapravo htjeli reći i poentirati sa slikom svetog Josipa Egipatskog, starozavjetnog lika? Pa tema je zapravo bila pronaći poslanje. To je ovako malo igra riječi. Obično ljudi traže posao ili nalaze posao, a zapravo je važno pronaći ono osnovno, temeljno u životu, a to je svrhu života ili ono što nam Bog daje da činimo, na što nas On poziva. To je riječ poslanje ili misija. I sad htio sam o tome, o tome sam govorio, a primjer života svetog Josipa, patrijarha Josipa, dakle Jakovljog sina koji je završio u Egiptu, mi je poslužio za neke, recimo tako, za ilustrirati neke moje osnovne teze u tom izlaganju. Da. Evo ja ću jedna reći... Jedna je tih koju ste rekli na početku, malo ste kako se to kaže modernim hrvatskim, spojlali, šalim se. Dakle, zapravo je riječ o tome da svatko osobno treba vidjeti da što ga Bog poziva i pronaći to poslanje. To ne mogu ja nekom kazati, nego je u biti vidjeti što je temelj bilo kojeg poslanja. Bio on svećenički, bio on u poduzetništvu ili liječnik, profesor, u obitelji, majka, otac. A to je ovo što je kod svetog Josipa, kad je on, dakle kad ga je poslao otac da se da vidi gdje su braća, onda je neki čovjek ga upitao, dakle lutao poljem, onako kao što mi znamo lutat poljem i lutat životom i tako dalje, što tražiš? A onda je on odgovorio onako prostodušno, tražim braću. Uh-huh. Ta rečenica otkriva i dublji, ima i dublji smisao, a to je da mi u svakom svom poslu i u tom svom životnom poslanju, u braku, s djecom, na radnom mjestu, gdje trebamo tražiti braću. Da. Evo, kad govorite o poslanju, gospodine Šimundić, vi ste i politički aktivni, ali nećemo o politici, nije nam to tema. Kako ste vi pronašli svoje poslanje? Ja ovdje čitam, vi ste studirali kroatistiku, komparativnu književnost, ja svašta nešto, filozofsko-teološki studij. Pa ste tamo 1999. bili u družbi otaca misionara ljubavi, bili ste njihov kandidat, pa išli tamo na Meksiko, pa se opet vraćali u vojnu službu, pa onda u politiku. I sad bi neko rekao, a zreo ste čovjek, rođeni ste 1973. taman godine kad i ja, jeste li se vi dugo tražili, jeste li vi još uvijek pronašli svoje poslanje? Pa dobro, to je dobro pitanje i mislim od nekih tamo malih nogu, neću reći malih, ali sigurno srednje škole, ja sam prepoznao sebi različite, recimo tako, sklonosti, želje, zanimalo me i bavio sam se i književnošću, i politikom, i kako otac imao poduzeće, onda i na neki način poduzetništvom, biznisom, pa i od srednjoškolskih dana i politikom. Tako da to jesu različite stvari, one su sve intelektualne, pa nekako ipak ih možemo svrstati u jedno polje. A ne znam je li to dobro ili loše, ja bih volio da je jednostavnije išlo i recimo to tako drugačije, ali ne možeš pobjeći od sebe.
To i nije važno, meni je osnovno moje poslanje i poziv, moj bračni poziv i roditeljski, dakle i ovo što sam čuo od vašeg gosta, čestitam mu na tome i hvala na tome, dakle biti u braku, roditi djecu. Da vi bi imate petoro djece, je li tako? E, to je dakle ono osnovno, temeljno, a ovo drugo, evo, otvore se vrata pa se čovjek bavi ovim ili onim, traži jeli, gdje ide bolje, ne treba ni robovat nečemu kao da sada. Jeli. Uh-huh. Ima istraživanje koje kaže da je gotovo jeli, 8 od 10 ljudi nezadovoljno, nesretno svojim poslom i ne radi ono što bi htjelo, nego eto tako dopalo ga ili... Da, onda su nezadovoljni, šire nezadovoljstvo. Evo sad ću dvojicu pitat, može se gospodin Grubišić Andrej koji je u studiju uključiti. Naime, jedna gledateljica nam piše ovako, Štefica Perić, kad se potpisala, čitaću, nema bogatog čovjeka da je pošteno zaradio. I ona sad dodaje, kao ima veliko obitelj, svi su nepošteni. Gospodine Grubišiću, čini mi se da je često uvriježena ova misa u našim mozgovima, mentalitetu. Ono, ako je bogat čovjek, odmah ga obilježimo kao da je lopov. Da, dakle, jako je bitno shvatiti da postoji... Da bogatstvo koje gledamo oko sebe, u pravilu govorimo o kreiranom bogatstvu. Uh-huh. Mnogi ljudi polaze od hipoteze ili razmišljanja da je svjetsko bogatstvo jedna torta fiksne veličine i da jedini način da vama bude bolje nego meni je da vi na ovaj ili na onaj način otrgnete taj dio torte za sebe koji je prije pripadao meni. Drugim riječima, to narod kaže, evo, vi ste se obogatili isključivo samo na račun ili trošak nekog drugog. No, međutim, empirijski podaci to demantiraju. Dakle, ako maknete kriminalce i ako maknete ljude koji imaju takozvanu političko sponzorstvo, to se zove kroni kapitalizam, gdje vi isključivo i samo ili dominantno ili dobrim dijelom napredujete sa svojim biznisom zato što netko kroz korištenje arbitrarne moći vas stavlja u povlašteni položaj u odnosu na neko drugo, a to može samo država, to ne može tržište, samo država to može. Svi ovi drugi, a njih je još uvijek puno, puno veći broj, su zapravo svoje bogatstvo kreirali na koji način? Tako da su kreirali ili proizvod ili uslugu kroz neku vrstu biznisa koju je netko bio spreman kupovati, bez prisile. Činjenica da kupuje taj proizvod ili uslugu bez prisile znači da trošak koji ima, taj granični trošak, mu je manji od granične koristi. U suprotnom neće kupovati taj proizvod ili uslugu. Dakle, mi ovdje nikome ništa nismo nasilno uzeli jer je to klasična win-win situacija. To su kupci. Dobavljači koji rade sa tim proizvođačem proizvoda ili usluge mu isporučuju neki repromaterijal, sirovine ili neke druge stvari. A neće mu isporučivati ako ne vide u tome adekvatnu količinu svog interesa. Dakle, to je win-win. Djelatnici koji tamo rade, ljudi mogu reći imam plaću koja mi je mala, htio bi veću plaću, no međutim činjenica da čovjek tamo radi, trebamo biti vrlo objektivni, a nerijetko nam nedostaje objektivizma. Najčešće čovjek tamo radi zato što su mu druge dostupne alternative lošije od te alternative. Dakle, mi volimo reći nije čovjek imao izbora. Nažalost ili na sreću, situacija je takva da najčešće drugi najbolji izbor je lošiji od tog izbora. Dakle, ako čovjek djeluje u slobodi, onda u svakom sigurno i pri zdravoj pameti je donio tu ovoga odluku, onda vjerojatno je, koliko god mu bilo teško, ili možda nedostatno, ali u svakom slučaju vjerojatno bolje od druge najbolje alternative. Kreditor koji mu je dao kredit i zarađuje neku kamatu na tome i on nalazi svoj interes u tome i naposljetku država dobiva neke da, poreze. Da, to je zapravo već priča o slobodnom tržištu kapitalu. Evo, gospodine Šimundić, dakle... Jel mogu ja na ovo pitanje koje se postavlja? Kako ne, hoću to. Vi ste se uključili aktivno i u politički život. Jeste li o to da vi nepošten čovjek? Jer ono, znate, percepcija je... Uđe se u politiku, pa neki vam možda prigovaraju, evo zbog interesa je prešao iz jedne stranke u drugu stranku ili već nije važno ko i kako. Evo, slobodno recite o ovome. Ovo što se tiče ovog prvog, ovog pitanja zapravo naše gledateljice, nažalost to je i posljedica ovih okolnosti u kojima naše društvo zadnjih 30 godina prošlo tu jednu ili prolazi tranziciju iz socijalizma ili kako već
u tržišnu ekonomiju. Poslije vidio sam jedan mim, ovako malo smiješan, kaže da svakog uspješnog muškarca u bivšoj Jugoslaviji stoji tata koji je krao u toj Jugoslaviji. Nažalost, često puta ljudi to doživljava kao nepravdu, izašli smo svi jednaki, ali nisu na kraju se neki okoristili tu na nepošten način, stekli imovinu i sad to ostavili u nasljedstvo svoje djeci i sad su oni uspješni poduzetnici. A pitanje je, jesu li stigli to, kako je rekao gospodin Grubišić, inovacijom ili kreacijom i tako dalje. Ali dobro, ja ne bih se složio, mislim da svakako ima ljudi bogatih i uspješnih koji su to stekli svojim radom i pameću i ono što se kaže žrtvom velikom, tako da tu to nipošto ne bi trebalo generalizirati. Naprijed, trebalo bi zapravo afirmativno govoriti o poduzetnicima i ljudima koji stvaraju novu vrijednost i poboljšavaju nam materijalni život. Da, zapravo dolazimo tu do onog paradoksa, oprostite. Svi će govoriti protiv, pod navodnicima, poduzetnika, a onda će kucati na njihova vrata, primi mi sina da se zaposli ili samog sebe. Pa tko će nas zaposliti ako nemamo ljudi koji su ušli u biznis i... Nekako tu... ovo što se tiče politike i tog komentara, dakle, zaista to ja sebe ne doživljavam kao čovjeka koji je u politici se okoristio ili ne znam, postao nepošten ili nešto tako. To ono što se kaže, moja je savjest čista, ja zaista tu mirno spavam i to i govorim. Ali ono što svakako ljudima teško shvatiti jest da političar nije Bog ili ne znam da država nije božanstvo koja će ispuniti sve njihove snove i tako dalje. To je isto jedna, nažalost, uvjetovana s povijesnim iskustvom. Mi Hrvati nismo dugo imali svoju državu ili upravljali su nama često koje kakvi susjedi ili tako dalje. I sad napokon kad smo je dobili, očekujemo od nje previše i odmah. Od Hrvata koji upravljaju tom svojom državom. Dakle, diviniziramo državu i to nije dobro, odnosno onda samim time diviniziramo one koji dobiju dužnost u toj državi ili javnu službu. Očekuju od njih savršenstvo, da ispune sve snove, pa često od njihove snove, a često puta ti su snovi, ovo sami ste rekli, i nemoralni. Dakle, zaposli mi ovog ili učini mi ovo, ako čovjek se ogluši, a trebao bi se oglušiti radi morala, onda nailazi na osudu, on je i dođemo do onoga, oni koji prigovaraju svima drugima, taj dan se švercaju u tramvaju. A to je najmanje, ali ovdje, dakle, imamo vlast kakvi mi jesmo, evo. Ali poanta je sljedeća, dakle, iz godine u godinu ili iz generacije u generaciju razvijati to i slobodno tržište i svoju javnu upravu, to jest administraciju. Ajde, obodvojicu ću pitati, evo, gospodin Grubišić, pa ćete onda vi, gospodine Mate Šimundić, reći kako se danas uopće može govoriti o otvorenosti Duhu Svetome. Naime, znamo u Starom Zavjetu Salomon moli Boga, dakle ima gotovo privilegiju zamoliti što će od gospodina, on moli za mudro srce, ponizno mudro srce i za Boži taj blagoslov, poniznost i mudro srce. Evo gospodine Grubišić, vi ste u tom svijetu konzultiranja mnogih. Imamo li mi danas uopće negdje potrebe otvarati se Duhu Svetome da nas on nadahnjuje što je dobro, što je zlo, kojim putem ići, gdje stati, kako znati mjeru? Da, ja sam već spomenuo, uvjetno rečeno, brzi svakodnevni test za nas laike na razboritost, pravednost, umjerenost i jakost kao kreposti. A neke stvari, ako mi vjerujemo da radimo to na način koji je krepostan i nemamo odgovore na sva pitanja, onda nam preostaje vjerovati u njegovu providnost. Danas je bila jako lijepa propovijed, ne kažem da druge nisu, da, ali je bila jako lijepa ovoga propovijed i čovjek je rekao, odnosno svećenik je rekao, šta se vi bojite? Prepustite neke stvari koje vam se čine da ih ne možete riješiti. Dobro je možda od vas što vodite računa o tim stvarima, ali ne možete riješiti sve ovoga stvari, ali ima možda netko ko će ih riješiti za vas. A to je ta
Božja providnost koja djeluje na svoj način. Kako, negdje sam pročitao jednu lijepu stvar, nemoj misliti ako se ništa ne događa da Bog ne radi. Bog radi kad on hoće i na način kako on hoće, a ne kako bi ti da očekivao ili propisao. A nerijetko bude tako da taman kad si na granici onog ultimativnog razočarenja ovoga u svega, onda ti on kaže, e vidiš, dobro, samo sam testirao kako veliki križić možeš nositi i zapravo ovoga ne posustati u vjerovanju da ti ja mogu, da ti ja mogu ovoga pomoći. Dobra stvar s tim krepostima je što ih se može trenirati, može ih, ne rađamo se mi kreposni. To je, uvjetno rečeno, to je super stvar sa krepostima. Da stvarno možeš aktivno razmišljati o tome i trenirati i voditi računa ovoga o tome. Isto tako ne bih htio glorificirati da su ljudi koji su jaki u vjeri ili deklarirani vjernici da su nužno oličenje u svemu i kreposnih ljudi. Dakle, imate puno ljudi koji su jako duhovni, ali nisu nužno kreposni. A ja imam puno kolega prijatelja koji zapravo nisu duhovni ljudi, ne pripadaju niti se deklariraju kao pripadnici bilo koje vjerske skupine, ali ne mogu reći da nisu nužno kreposni ljudi, iako oni možda ne upotrebljavaju takve termine i terminologiju. Dobro, evo gospodine Šimundić, još vaša riječ o ovome, koliko smo evo danas otvoreni poslanju Duha Svetoga, vodstvu njegovu. Pa to je sada dosta, rekao bih, osobno, ali jednu stvar bi trebalo isto posvijestiti, jer ona se često zaboravlja. Dakle, djelovanje Duha Svetoga u nečijem životu se ponajprije očituje u njegovom, u materijalnim stvarima. Mislim, pri tom mislim na način života, na način djelovanja. Dakle, netko po Duhu Svetom kuha ručak, možda zvuči to malo kao da netko nema ljudskih snaga ili evo ovo što imamo ljudske kreposti. Ali i to je dar Boži, i to je milost. I zapravo ne treba težiti nekako ono gnostičkom poimanju, sad ću ja dobiti ne znam kakva posebna, nadnaravna ili mistična iskustva, pa evo to je to. Ne, Duh Sveti djeluje i oni najmanjim sitnicama i kad god se opredijelimo za dobro ili kad god učinimo nešto dobro, kad god, evo, ono kao Josip, tražimo braću ili opraštamo braći, to je djelovanje Duha Svetoga. I tu ima, moje iskustvo je zapravo tu s ljudima, da ima još vjere na zemlji, ima ljudi, evo tu na NetApp konferenciji u Međugorju čuo sam, dakle, djevojku koja je govorila o udruzi život, ili za borbi za život u svakodnevnici, 40 dana za život. To su tako potresna svjedočanstva i lijepa, gdje se proslavlja Bog i gdje se vidi djelovanje Duha Svetoga. Tako da, rekao bih da još ima nade na zemlji. Da, krasno. Evo, hvala vam gospodine Šimundić, svako vam dobro i želimo da ove kreposti o kojima govori gospodin Grubišić i vi, da ih pretačete u javnome diskursu, ondje gdje jeste u službi, bilo po školama, bilo po skupštinama, bez obzira gdje. Andrej, vi ste bili izabrali pjesmu, hvala vam. Hvala vam, pozdrav vama. Jednu duhovnu pjesmu za okrepu, tražili ste Božiju pobjedu, koja no pjesma, što ste konačici vi i Anton dogovorili? Antone, mislim da smo dogovorili Zapali vatru u meni. Zapali vatru u meni. Dragi slušatelji, ovo je emisija Agape, program Radio Postaje Mir Međugorje, YouTube kanal Agape RTV. Hvala vam za vaše brojne komentare u chatu na YouTube kanalu. Naravno da ih ne mogu sve iščitati, to ćete vi uvažiti. Kratko ćemo se osvježiti barem polovicu ove pjesme, a onda nastavljamo razgovor s našim dragim sugovornikom Andrejem Grubišićem, pa ostanite uz nas. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja zauvijek pripadam. Gdje god život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripadam. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja, zauvijek pripadam.
život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripada. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja. Da je sin tvoj dao život za moj. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja zauvijek pripadam. Gdje god život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripadam. Pripadamo Gospodu, dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, YouTube kanal Agaper TV, naš sugovornik dr. Andrej Grubišić. Andrej, nekako se uvijek ja iznenadim komentarima, porukama koje dobivamo, kako je, kaže, lijepo znati i čuti da postoje ljudi, muškarci, uspješni, ugledni, a da javno svjedoče svoju vjeru. Govori li nam to da smo mi još uvijek kao ono pod nekim ručnim kočnicama da imamo probleme s tim? Ja mislim da to jednim dijelom ljudi vjeru doživljavaju kao neki način pomodarstva ili trenda. Znači, ranih 90-ih godina je bilo poželjno javno deklarira takve stvari. Onda se s vremenom stvorila neka klima da zapravo su ljudi postali nesigurni, je li to poželjno ili nepoželjno. Što više, zadnjih 10 godina kada kažete da ste konzervativac, onda u pravilu se poistovjećuje to sa nekakvom oblikom zadrtošću i zaostalosti, needuciranosti, nenačitanosti, i da jedino što mogu oni koji nisu iz te provenijencije zaključiti je da ste vjernik i katolik. Ja se nadam da će uz... Nemamo svi iste talente, nemamo svi iste porive, nemamo svi jednaku motivaciju, nemamo svi možda ni jednaku hrabrost, nemamo svi možda ni jednaku priliku za neke ovoga stvari. Ali evo, i to treba prepustiti Božoj providnosti, da će stvoriti ili da se stvara ili da ima dovoljan broj onih koji nemaju nikakav kompleks, što više se javno deklarirati onim što jesu, tim više što niste uvjetno rečeno na krivoj strani, vi ste na ispravnoj strani. Aha. Jedino što treba možda nekom drugom malo dulje da shvati da u tome nema ništa loše, što više, da je to dobro. Dobro. Kad govorimo općenito o katolicima, o ekonomiji, uvijek će se reći moramo biti pošteni, čestiti, pravedni. Isus je o tome govorio, koji kaže pravedan, ili kako bi rekao, vjeran u najmanjem, bit će i u najvećem. Kako vi to vidite? To jedno, opet kaženo, katolik jede redovito na svetu misu, ali je nepošten. Prevario je, ne znam, nija, radnike nije isplatio, i to su te česte riječi. Dakle, ovako, mi imamo, znači, pravednost, evo, znači, jedna od definicija pravednosti je ne budi pristran prema neznatnome, ne popuštaj pred velikima. Po pravdi sudi svome bližnjemu. Dakle, to su riječi iz Biblije.
Dakle, nisu konstrukti filozofa koji promišljaju o takvim stvarima. Ako postoji ugovorni odnos u koji su dvije strane ušle bez ikakve prisile i u tom ugovornom odnosu jedna i druga strana poštuju svoja prava i obveze, onda vjerojatno postupamo na način da smo, da smo pravedni. Ako se ide korak iza toga u smislu da vi nekome dajete nešto što je povrh onoga što bi se po ovoj definiciji pravednosti smatralo pravedno, da. Onda vjerojatno prakticiramo neki oblik kršćanske ljubavi. E sad se postavlja pitanje do koje granice ta pravednost prakticiranja kršćanske ljubavi ima smisla. Tu mislim da treba ponovo uključiti onda razboritost. Zamislite sada da recimo vi želite prakticirati kršćansku ljubav do te mjere da svu svoju plaću koju imate vi i vaša supruga, ne vaša nego moja, dajete ljudima koji su potrebiti. Sad, to možete napraviti jedan mjesec, možda možete dva mjeseca, no međutim ako to radite tri mjeseca ili šest mjeseci, sad, je li to je kombinacija kršćanske ljubavi i nerazboritosti. Mm-hmm. Dakle, i ta kršćanska ljubav ima neke granice koje su vezane opet na zdravu pamet. I ja mislim da nije bez razloga i u Bibliji zapisana ona famozna desetina. U nedostatku možda nekog sofisticiranog izračuna, čini se da ta desetina u obliku kršćanske ljubavi ima jako puno ovoga smisla, bez puno propitkivanja. Ako me pitate ovo, mislim, ako netko nije, mislim, tu nema jako dubokog filozofskog odgovora. To jednostavno nije ispravno i to je tako. No, međutim, nemojmo živjeti u uvjerenju da ljudi ne pokleknu u trenutku kada imaju priliku. Da. To je jednostavno tako. Znači, da, mi imamo, prilika čini lopova, kako je govorilo. Ma mi imamo 7 smrtnih grijeha koje većina nas u većoj ili manjoj mjeri prakticira. Iako nam to nije namjera. Ili smo oholi, ili smo škrti, ili smo zavisni, ili smo srditi, ili smo lijeni, ili nešto od toga, ili kršimo neku od 10 Božjih zapovjedi. Ali biti svjestan da one postoje i voditi računa o njima je vjerojatno najmanje što možemo ga napraviti. Ali to ne znači da radi takvih, to je kao kad nećete radi jednog jednog Jude napustiti Isusa. A Juda je bilo, Juda ima i još će ih ovoga biti. Što isto tako ne znači da ćete zbog toga reći ne treba biti privatno poduzetništvo. Takvih ljudi je uvijek bilo, takvih ljudi ima i uvijek će ih biti. No, međutim, ne želite radi toga eliminirati ili smanjiti priliku da se bavimo poduzetništvom, jer budimo realni. Poduzetničke aktivnosti su one koje kreiraju stvarno bogatstvo. Država koja može dio tog bogatstva koje je kreirano kroz poduzetničke aktivnosti priskrbiti kroz poreze i redistribuirati onima kojima mislim da treba ga redistribuirati, vodimo samo računa o tome, država ne stvara bogatstvo. A i u toj redistribuciji je u pravilu, barem to pokazuju empirijski podaci, nije baš najbolje. I čini mi se da se vrlo važno boriti što vi, vidi se iz vašeg stava, želite, nekako se uvriježilo, ono, ne možeš uspjeti poštenim putem. Pa ja mislim da je dobrim dijelom to kod nas poistovjećeno s činjenicom da je država involvirana u jako puno toga što se događa u gospodarskim aktivnostima. Mm-hmm. Što samo po sebi nije ispravno. Međutim, kada imate sve prisutnu državu u našim životima, kroz gospodarstvo i neke druge stvari u društvu, a država je jedina koja ima arbitrarnu moć. Jer ni kupac, ni dobavljač, ni djelatnik, ni kreditor, ni vlasnik firme nemaju arbitrarnu moć nad onim drugima. Samo država ima moć. E, ako vi znate da država ima moć i vi ste poduzetnik, vi i ja smo sjedili ovdje u jednoj pizzeriji i popili smo piće prije ove emisije. Da. Ja sam dao kao primjer, možda bi vlasnik te pizzerije lokalnom načelniku ili županu ili gradonačelniku ili ne znam ko već donosi ili može donijeti takvu odluku, rekao, slušaj, možda bi bilo dobro da u Međugorju zabraniš otvaranje novih pizzerija, jer već ima dovoljno pizzerija. Uh-huh, uh-huh.
Meni je jasno koji je interes tog poduzetnika, no međutim nije mi jasno koji je interes svih potrošača koji bi htjeli konzumirati eventualno u novim pizzerijama. Dakle, obzirom da su neki, dovedeni u povlašteni položaj u odnosu na druge, isključivo i samo zato što su mogli koristiti privilegij bliskosti sa onima koji imaju arbitrarnu moć, nerijetko se to generalizira na sve poduzetnike. No međutim, najčešće u medijima i crnoj kronici zavišu iz prve skupine. A da, oni koji da, nisu... Ali tu moramo i onda te ljude koji donose te arbitrarne odluke, političare, i oni su, često kažu za sebe da su, ajde, i moralni, da su vjernici mnogi od njih i tako. Političari, sasvim sigurno mnogi od njih jesu ovo što ste rekli. No međutim, isto tako, nikome se ne smije slijepo vjerovat da ukoliko ima jako veliku arbitrarnu moć tijekom dovoljno dugo vremenskog perioda, da odjedan puta iz nekog razloga neće biti moralan i pošten. Što više, čak možda će biti moralan i pošten. Čak će htjeti napraviti dobro. No međutim, nitko, ni jedan gradonačelnik i premijer i ministar nemaju dovoljno znanja, iskustva, edukacije, providnosti, kako god hoćete, da znaju šta je najbolje za sve ljude. U tom smislu, ja mislim da vam nije rješenje u, uvjetno rečeno, većem broju poštenijih političara. Ja mislim da bi bilo jako dobro kada bi se političarima i državi generalno reducirala moć koju imaju. Uh-huh. Ako imaju reduciraniju moć, onda će se manje kucat na njihova vrata i manje će ih se povlačiti za rukav. Dakle, problem je u jako velikoj koncentraciji političke arbitrarne moći. I upravo to je ono što mi vidimo i u Bosni i Hercegovini, to vidimo i u Hrvatskoj, to vidimo i u Srbiji. Dakle, u većini ovih bivših republika Jugoslavije, s time da ta moć raste u Europskoj uniji i u Americi. Dakle, država preuzima sve aktivniju ulogu i mnogi ljudi misle da je to ultimativna zaštita od problema. Pa zadnje 3 godine nam pokazuju da je upravo suprotno. Da. Evo, tu ćemo se baš malo na to osvrnuti. Evo, vidimo da je neka svjetska kriza. Cijene odlaze u visine, zarade ne prate taj ritam. Zašto je, gospodine Grubišić, ova kriza sada? Je li stvarno glavni uzročnik rat, agresija, Rusija, Ukrajina i tako dalje, ili se iza toga krije nešto drugo? Kako vi to gledate iz tog ekonomskog svijeta, u njemu se nalazite, te stvari kužite? Mi imamo tri fenomena koja su se dogodila u zadnjih 3 godine. Odnosno, koja su se manifestirala u zadnje 3 godine. Prvi fenomen je tiskanje novca koji je rezultirao inflacijom. Dakle, 10 godina prije korona krize mi smo imali ozbiljno tiskanje novca u Europskoj uniji. Iz bivše zemlje znamo, ako vi jako puno tiskate novca, nema stvarnih proizvoda i usluga koji su proizvedeni i konzumirani, doći do inflacije prije ili kasnije. Uopće ne trebate biti ekonomist da bi to tako na kraju završilo. Druga stvar, novac ne tiska ni građani ni biznisi. Novac tiska institucija koja se zove Centralna banka, koja je pod ingerencijom države. Dakle, direktno prisustvo države. Druga stvar koju smo imali smo koronu. Isključivo i samo arbitrarnim političkim odlukama smo imali neke oblike tvrdog lockdowna, mekšeg lockdowna, ovakvog lockdowna, onako. Ali sasvim sigurno, 2,5 godine nakon toga vidimo reperkusije toga svega. Pokidani trgovinski lanci, 100 drugih problema koji su rezultirali problemima koje imamo. Nedostatna ponuda i tako dalje, što bilda cijene prema gore. Dakle, opet državno prisustvo. I treća stvar je ovaj tragični rat u Ukrajini. Mislim, rat je započelo jedna ograničena grupa ljudi koja ima moć. Arbitrarnu, političku, da može pucati na neku drugu zemlju. Dakle, ako pogledate koji su ozbiljni poremećaji i anomalije u zadnje 3 godine, možete li mi reći koja od njih nije uzrokovana upravo aktivnim državnim djelovanjem? A ono što se u javnosti nerijetko pokušava plasirati kao istina je da nema državnog djelovanja koje nas navodno spašava od nas samih, nama bi bilo još gore i još teže.
Moja teza je ovdje, možda da nas malo više pustite na miru i da se ne petljate baš u sve stvari u koje se petljate i da nam ne pomažete toliko koliko nam pokušavate pomoć. Pa na kraju krajeva, nije li ovo podneblje i ovaj kraj u kojem vi i ja sada razgovaramo jedan eklatantan primjer toga? Kako je oskudica i neimaština natjerala ljude koji su ovdje živjeli prije nekoliko desetaka godina da zapravo koriste mogućnost slobodnog djelovanja, sposobnost kakvu su dobili po prirodi ili od Boga i da se zalažu i trude. I mnogi od njih su kreirali ozbiljne rezultate, bez ikakve pod navodnicima pomoći ovog župana, onog župana, ovog ministra ili nerijetko su bili u nemilosti svih tih u bivšem. Dakle, stvarali su iz ničega. Stvarali su iz ničega. I pokojni Bušić je rekao, oskudica i neimaština ima tendenciju izoštravanja svih osjetila. A obilje i komocija rade upravo suprotno. A jesmo li mi onda pod navodnicima svi bili malo naivni u vremenu te pandemije o kojoj smo mi ovdje puno govorili na jedan drugi način nego li svi drugi mediji? Dvije godine ne radi se, zabranjuje se čak ići na posao, na jedan put novac dolazi sa svih strana. Je li to u sebi na neki način licemjerno, kriminalno djelo da je dolazio novac, a nismo radili i sada zapravo plaćamo račun za taj nerad, jer uvijek netko mora platiti račun. Da, ne bih ga nazvao kriminalnim djelom zato što je bio, po svjetovnom zakonu je bilo legalno. Po svjetovnom zakonu. Ali, ako što je ne zakon, znači nužno da je samo po sam sebi... Sam zakon je bio... Što ne znači samo po sebi da je razborito. Da, a može biti po stotinu zakona primjenju. Druga stvar, ljudi su počeli vjerovati u bajke da se može dobivati novac i ne raditi i da to ne prolazi sa konzekvencama. To su gluposti. To su gluposti za malu djecu. Taj novac je natiskan. Taj novac je stvoren, što bi se reklo, iz ničega. I kako ljudi to plaćaju? Ne plaćaju kroz direktan porez, nego plaćaju kroz inflaciju. Da. Ono što je 100 maraka moglo kupiti prije 3 godine, danas vam treba 120 maraka da bi... Eto kako ste Ali zapravo... Ali to opet obični čovjek plaća taj ceh. Obični čovjek sada u praksi uči da ne postoji državni novac. Postoji samo njegov novac. Tog običnog čovjeka, poreznog obveznika. I da kada mu političar kaže da je država nešto platila, država može biti samo protočni bojler koja nekome mora uzeti, a 4 su načina da uzme nekome. Kroz direktan porez, kroz zaduživanje, pa onda nećeš platiti porez sad, nego ćeš ga platiti u budućnosti. Kroz prodaju imovine državne. I četvrto je kroz tiskanje novaca. Ovo tiskanje novaca je aktivnost koja najmanje vam zavlači ruku direktno u vaš džep. Ali konzekvence dolaze... Da, posljedice to će je doći. Što je rekao Milton Friedman, to vam je koji alkoholizam i droga. Oni koji su to probali, prvi i drugi put im je bilo baš super. No, međutim, nisu vodili računa o tome koje su konzekvencije koje dolaze nakon toga. Na neki način često se plaća nerad. A Biblija kaže... Tko ne radi, neka i ne jede. Doslovno tako. A danas kao da imamo puno ljudi ne žele raditi, ljenčare, a očekuju sva prava. Ono, navikli su živjeti na visokoj nozi, čak će drugi je prozivati koji imaju, koji rade, koji rano ustaju, koji kasno lijegaju, koji imaju nesanicu noću, misleći kako će sutra ostvariti nekakav posao. Ovako, imamo jedan teološki aspekt i jedan svjetovni. Teološki, dakle, lijenost je jedna od 7 smrtnih grijeha. A ovaj svjetovni aspekt, imate mnoge ljude na tom lijevom političkom spektru. Čak ne moraju biti uopće u politici, ali skloni su tim ljevičarskim idejama i čak ne moraju nužno biti zločesti sami po sebi, imati loše namjere. Nego jednostavno vjeruju u stvari koje dokazano ne funkcioniraju u praksi. I kreiraju konstrukte jezične koje ljude uvjeravaju da zapravo ono što su interesi su navodno prava. Ma mi imamo puno manje prava nego što mislimo da ih imamo. Imamo 3 neotuđiva prava koje nam je Bog dao. Pravo na život, pravo na osobnu slobodu i slobodu osobnog odabira i pravo na privatnu imovinu. To su naša prava. I država bi trebala štititi ta prava. Dominantno bi se tim trebala baviti. Mm-hmm. Dominantno. No, međutim, vi u javnom diskursu imate ljude koji kažu da
netko ima pravo na radno mjesto ili na posao. Ja bih rekao da je validno da netko ima pravo slobodno odabrati želi li pokušati naći posao ili ne želi naći posao. Želi li raditi ili ne želi raditi. Ali ja mislim da je to za jednu zdravu, normalnu osobu prije svega interes da radi. A nije njegovo pravo da radi. Pravo je odabrati želite li raditi ili ne želite raditi. Da, da. Ako onda nekako ćemo pravo na stan, pa pravo na zdravstvenu zaštitu, pravo na obrazovanje. Sve su to za normalne ljude interesi, a ne prava. Jer teško je prihvatiti da je moje pravo nešto što netko mora prisilno isproducirati. Što ukoliko nema tog radnog mjesta? Ko je onda zapravo meni uskratio to pravo? Grubišić, Knezović ili netko... Da, uopće nema. Nema osobe u koju možete uprati prstom. Nerijetko u javnom prostoru kažu, ok, dobro, onda država treba osigurati provedbu tog prava. Kako će država to osigurati? Jedini način da to osigura je da nekom počne umanjivati njegova prirodna prava. Mm-hmm. Bilo da ga oporezuje za nešto za što mu ne daje ništa za uzvrat, drugim rečima zadire vam u privatnu imovinu, bilo da vam brani raspolaganje privatnom imovinom, ne možete proširivati svoj biznis ili morate, ne znam, imate 100 regula drugih koji vas opstruiraju. Na neki način vam ulazi u privatno vlasništvo. Ili vam umanjuje neko drugo prirodno pravo. Dakle, nema drugog načina nego da država arbitrarnom silom, navodno, braneći prava koja nisu prava nego su interesi, ne počinje umanjivati ta ista prava, prirodna prava drugim ljudima. Da, ljudi zaboravljaju dužnosti općenito, ono, nemarni su. Pa sve kao ljudi da će netko drugi osvariti. Ljudi vole transferirati odgovornost na treće. Da. A najlakše transferiranje odgovornosti je kad imate odgovornost nikoga kao pojedinca, nego države. Kada kažete država, to je dovoljno općenito da zapravo ne možete u nikoga uprijeti ovoga prstom i dovoljno je razvodljivo da i taj koji je u državi, a ima ih jako puno, nikad se ne može nužno naći prozvan kao i svojim imenom i prezimenom, jer država nadilazi jednu osobu. Taj diskurs je izrazito prisutan u javnosti i mnogi ljudi vjeruju da je to ispravno. A praksa nam pokazuje da gdje god je bilo pretjeranog, ekstenzivnog državnog upletanja, bilo u gospodarstvo, bilo u društvene... Tu je nastajao mrak dugoročno. U pravilu na dugi rok imate neefikasnost, imate kroni kapitalizam, imate različite oblike svih ovih nepodobnih ovoga stvari koje ste već djelomično i spomenuli. Isključivo i zato što ste koncentrirali političku arbitrarnu moć. Da. Evo, pitat ću vas i ovo prije nego malo pustimo naše slušatelje. Nažalost, internet veza nam je ovamo pukla, pa nas ljudi više ne vide na YouTube kanalu, ali nije bitno, na radiju smo i dalje i ova će emisija svakako biti i sutra na YouTube kanalu cjelovita. Kad vi razgovarate s ljudima, evo, i ovdje u ovoj emisiji i drugdje, vidi se da vi javno kažete vjernik sam, katolik sam, pokušavam živjeti te kreposti o kojima govorite. Kako vas ljudi, gospodine Grubišiću, doživljavaju u vašem možda uredu, u vašoj kompaniji koju imate? Ono, u vašem uredu je križ, znaju da ste čovjek vjere i duhovnosti, a onda s druge strane jedan čovjek koji se možda ponajbolje u Hrvatskoj razumije u ekonomska pitanja. Kakva su iskustva susreta s tim ljudima? Ovo zadnje o razumijevanju ekonomskih pitanja, ja mislim da postoji relativno velik broj onih koji se neće složiti sa tom. Dobro, to ja kažem. Da. Što se tiče ovog prvog dijela, dakle, tu nikada nisam imao nikakve nedoumice, niti sam na bilo koji način bilo kada kalkulirao sa tim, niti ću ikada kalkulirati. Ajmo reći to tako, to je uzmi ili ostavi. Dakle, u tom dijelu nikada neću raditi kompromise. Iako moramo jako dobro, kada govorimo o kompromisima, Thomas Sowell, jedan crni američki konzervativac,
je napisao da u životu ne postoje rješenja, sve su kompromisi. Bilo koji naš potez je neka vrsta malog kompromisa. Da, to pitanje šta je kompromis po sebi? I u kojim granicama? Dakle, vi u mnogo čemu kažete da ste napravili neko ovoga rješenje i sad rješenje je za više biznisa maknut križ sa zida. Ja kažem, dobro, to je kompromis. Kompromis da jednim dijelom si postao jedan od onih Juda koji ga je izdao zbog nečeg drugog. Dakle, kompromisi se mogu raditi na mnogim stvarima, ali na ovim fundamentalnim stvarima se ne smije raditi kompromis. Da. Evo, to nam je drago čuti. Dragi slušatelji, ako imate vaše pitanje ili vaš komentar, evo, pričamo o bogatstvu i o tome kako danas čestito i pošteno i zaraditi, a kako kao i čovjek koji ima bogatstvo svjedočiti svoju vjeru, možete nam se javiti. Broj našega telefona je 036 653 581, pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Dakle, 00387 36 653 581. Možete postaviti pitanje gospodinu Andreju Grubišiću ili nešto prokomentirati. Rado ćemo primiti vaše pozive. Vrijeme je to za vas, dragi naši slušatelji. Vi kažete, gospodine Grubišić, da katolici trebaju biti na neki način malo više fajteri. Što po ti mislite? Možda smo premlaki, trebamo li biti življi ili malo možda riskirati? Pa ja bih rekao narodski, ne smije se podvlačiti rep kada nije mjesto i vrijeme za to. Dakle, nas katolička tradicija i vjera uči da ne smijemo biti malodušni. Uh-huh. Dakle, ne smijemo podlijegati različitim vrstama problema koji će umanjiti našu želju, poriv i strast da stvari učinimo boljima nego što jesu. A to je savršeno na tragu. Mm-hmm. Molite i dat će vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. I umnažajte svoje talente. Nemojte ih pospremiti ili dati nekome drugom ili vratiti onome koji vas je koji vam je te talente i dao. A mi u mnogo čemu vidimo, dakle, da mnogi katolici su zapravo malodušni u smislu da nerijetko možete čuti u narodu, ali ne može se ništa promijeniti. Da. Meni mnogi isto kažu, evo, zašto ti sad pričaš o tom slobodnom tržištu, o poduzetništvu, o ekonomiji, pa ništa se ne može promijeniti. Visoko pozicionirani ljudi u politici koji kada privatno razgovaraju s vama, vam nerijetko kažu, a zamisli da ne govoriš to. Da, što bi tek šta bi onda bilo? Dakle, mi nažalost nemamo u praksi, ne možemo istestirati dvije realnosti. Kako bi stvari bile da neki od nas to govore i versus kakve bi stvari bile da ne govore. Jer ne možemo paralelno imati jedno i drugo. Ali mi ti ljudi kažu, ništa ne prolazi neprimjećeno. Što ne znači da se svi slažu sa vama. Razumije se. Ali nije da vas nisu čuli. I mnoge stvari potencijalno bi možda bile čak i složenije nego što su ga sada, da su svi u cijelosti malodušni i da, ja se nadam, argumentima koji poštuju mišljenje onih koji se ne slažu sa tim argumentima, pokušavamo da do znanja da neke stvari u koje se vjeruje, gotovo dogmatski, da nisu točne. Da. Na neki način tu dolazimo do onoga što se često prigovori žargonski, kako idu, kaže, na misu, a loš je čovjek, onda što bi tek bili da ne idu. Da ne idu na misu. Da, kakvi bi tek onda još bili u težem stanju. Očito slušatelji više vole pisati nego telefonirati. Jedna osoba pita, kako vi doživljavate ljude koji su zbilja ono na krvarini došli do imovine, kako s tim žive, kako im pomoći da možda to ostave i spoznaju. Koji su došli kako na... Kao misli vjerojatno kao što je kad izdao Judu pa je kupio onu krvavu njivu. Ono, krvarina, kao tuđi trud su prisvojili za sebe. A mislim, postoje ljudi koji su spremni živjeti sa takvim oblikom grijeha. Da. I nemam ja tu nekog
drugog recepta. To je jednostavno tako i mi moramo prihvatiti da je jedan od postulata konzervativizma je da konzervativac ne očekuje savršeni poredak i odnose među ljudima. To je utopija. To jednostavno se nikada neće moći. Šta očekuje? Dakle, on prihvaća da ti odnosi nisu savršeni. Između ostalog nisu savršeni jer ljudi po svojoj prirodi nisu savršeni, jer imaju svoje slabosti cijelo vrijeme. Na kraju krajeva da katolička vjera to, zato nam daje priliku za redovitu ispovijest. Da. Znači, svaki put se popravljamo i daje mi ponovo priliku da ispovjedim ono što nije bilo dobro i da se popravim i da budem bolji. Jer da to nije tako, da je jedna ispovijest dovoljna i da me ona centrira i učini ovo nepogrešivim. Biće netko od slušatelja s nama. Halo. Halo, hvaljen si Marija. Uvijek je dobro nam došla. Dobro vas našla. Veliki pozdrav vama, fra Mario, i vašem dragom gostu. Pitanja da postavljam, nemam šta, gospodine, stvarno sve rekao. Samo želim reći da sam oduševljena s takvim ljudima koji toliko Bogu vjeruju, koji su toliko u vjeri, daju nam baš snagu za daljnji život u ovom nekakvom, recimo, nestabilnom vremenu, nestabilnom onoliko koliko ga mi sami pravimo nestabilnim. Jer mislim da vjera u Bogu, bez obzira kako je vrijeme teško, koliko su krize, pa eto i bolesti i sve ostalo, pouzdanjem u Boga da se ne trebamo plašiti, jer Bog nikog nije ostavio. I ako idemo s tim uvjerenjem i kad je najteže, pa i se naš nosio teški križ, pa uskrsno je, a ona ne primjer, mislim da i nas čeka uskrsnuće jednog dana u svakom pogledu ako budemo svome gospodinu vjerovali. Evo, hvala, nemamo što da te... Hvala vam lijepa. E, Bog vas blagoslovi. Ako još tko bude zainteresiran, dakle 036 653 581 za vaš komentar ili pitanje ili bilo što je vam na srcu. Gospodine Grubišić, uvijek na neki način dođem do onoga što su nam znali naši stari govoriti, imati ono mjeru, znati svoje granice. Sjetimo se onog biblijskog ludog bogataša koji je, kaže, ono, stjecao, misleći ono, kad dođe u neke godine, sada jedi, pij, uživaj, ali došao je trenutak smrti. Evo i vi ljude na neki način savjetujete, može li se igdje proturiti i to da ljudima uvijek kažemo mislite i na kraj, mislimo i na mjeru neku, treba znati granice. Ljudi se, čini mi se, zalete i u neke poslove i u kredite tako olako i onda upadnu u depresiju, nakon toga i u obiteljske probleme. Ovako, dakle, mi trebamo djelovati kao slobodni ljudi i u slobodi činiti dobro. Dobro. To je neki ideal. Obzirom da po prirodi nismo savršeni, nerijetko činimo i donosimo loše odluke, što ne znači da nam treba umanjiti tu slobodu. Dobro. Ono što je loše, kada donesemo lošu odluku zbog koje snosimo konsekvence, što imamo sklonost, barem dio nas, kriviti takozvano društvo za to. Svatko je kriv. Svatko je kriv, a nisam nužno kriv. Kriv. I tu imamo nekoliko fenomena u društvu koji se danas, evo ne znam, imamo taj famozni nesreću sa tim kreditima u švicarskim francima. Ljudi su prošli mnogi kalvariju radi toga. Ljudi meni jako zamjeraju što ja kažem, dobro, jesmo li uzeli kredite pod prisilom? Nismo. Nismo, ok. Je li napravljena jedna konverzija iz švicarskog franka u euro gdje vas se dovelo u poziciju kao da ste imali kredit u euro? Je, to je ovoga napravljeno. Sad imate jedan dio tih ljudi koji promoviraju interese da ih se treba staviti u poziciju u kojoj bi bili puno bolje pozicije, kao da ne nisu imali kredit u eurima, kao da su imali, ne znam, fiksnu kamatnu stopu i kredit u kunama. Žele neke druge uvjete. Ajde, ispričavam se, dvoje slušatelja nas čeka. Znam da je ovo vrlo zanimljivo, ali emisija nam izmiče, pa da bar čujemo neke od njih, da budemo fair. Halo? Halo. Izvolite, dobrodošli. Hvala, Isusi Marija. Uvijek je bio. Pozdravam gospodina Grubišića. Dobro večer. I želim ga pohvaliti da je svake nedjelje sa svojom obitelji na misi na Jarunu. A vi ga vidite, je li?
Da, svake nedjelje. Dobro. Je li pobožan? Ana iz Širokog. Je li pobožan? Odličan je, sam nek nastavi. Dobro. Eto, lijepo vam pozdrav. Eto, hvala lijepa. Molim lijepo. Svako vam dobro. Eto. Hvala. Dakle, to je ono što ste malo prije govorili, ništa ne ostaje nezamijećeno. Dakle, ono što sam htio ga reći, težina mog križa ili vaše križa ili križa nekog drugog ne korespondira ili vaša percepcija vaše križa. Možda je to puno ovoga bitnije, jer mnogi imaju puno teži križ od onog koji imamo ovoga mi, a mi nerijetko percipiramo da je naš jedan od najtežih. Radi naše nesavršenosti imamo vrlo lako, vrlo ovoga brzo pokleknemo, imamo sklonost kriviti druge koji zapravo nisu krivi za tu situaciju koju smo se ovoga, o kojoj smo se našli. Da. Evo, pomalo ćemo privoditi kraju. Ja se nadam da ste vi u životu zadovoljni. Što vam najviše čini zadovoljstvo? Naravno da je to obitelj i djeca. I onako, imate li kve neke maše? Što biste htjeli da budu vaša djeca? Ne u smislu profesije i poziva, nego ono, kakvi da budu? Sad vas pitam kao oca, kao muža. Ja ću vam reći jedan savjet koji sam dobio od svog pokojnog dide. Inače, moji djedovi i bake nisu imali škole. Da. Nikakve. Dida mi je rekao u jednoj prilici, on je umirao u 85. godini, dakle neškolovan čovjek, mi je rekao, mislim da trebaš ranije ustajati, dobro. Da trebaš puno raditi i da se nikad ne smiješ zaboraviti moliti Bogu. Evo, i tako u tom kontekstu, ako bi moja djeca u nekom trenutku, kada budu dovoljno zrela, na ispravan način mogle procesuirati ovo što je meni moj dida rekao, pa uz pomoć još malo Božje providnosti, onda se nadam da će biti na pravom putu. Da. I sad vas posljednje moram pitati, jer bi iznevjerio jednu osobu koja mi je danas 5 puta poslala poruku, kaže, fra Mario, obvezno pitajte Andreja odakle mu onoliki ukus za odjevanje. Kaže da ste najodjevenija, skladno, ja to puno ne razumijem, da kad se pojavljujete na televiziji, da ste uvijek onako sređeni, da je to sve ono dotjerano. Odakle taj afinitet za to? Ne, to je ovdje pod ovom, molite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte, otvorit će vam se. Tako ja kažem, Isuse, molim te, učini me dobro odjevenje. Da. Pa dobro, to je pokojna mama, možda je to crta koju sam povukao od pokojne mame, ona uvijek bila, imala je i sklonosti, a imala je i stila i ukusa, i eto, lijepo je eto da ta sitnica kod mnogih ljudi ne prolazi neprimjećena. A eto, primijetili su, ja sad smijem polako kući jer sam to pitao, a umor nisam zaboravio. Pred kraj sam se toga sjetio. Evo, gospodine Andrej, što ću ja vam reći nego hvala vam, lijepo je da u javnom našem prostoru vi imate, Bogu hvala, doseg do mnogih ljudi, ne samo preko medija, nego u ovome pravom izravnom kontaktu. I jako je važno da, evo, budete im možda prvo evanđelje koje će oni pročitati. Hvala vama na pozivu i svako dobro. Svako dobro. Dragi slušatelji, ova emisija ići će također u reprizi sa subote na nedjelju, noću u 3:15. Tada uvijek rado pozdravimo naše slušatelje u prekooceanskim zemljama koji su u drugim vremenskim zonama. Također emisiju već od ujutro možete pronaći na YouTube kanalu Agape RTV. Čuti je i drugima preporučite. Evo, ja bih rekao na kraju, ovo ponovit ćemo od vašega dide koji je iz Bosanske Gore, Krajine, Posavine. Dakle, rano ustajati, puno raditi i nikad se ne zaboraviti moliti Boga. Moliti Boga. Eto, to neka vam budu savjeti. Hvala vam lijepa. Programski realizator bio je Anton Vasilj, urednik i voditelj Fra Mario Knezović. Do idućeg puta, mir vam i dobro.